Dakle, 24. ožujka 2022. sutkinja Ksenija Bratković donijela oslobađajuće presude u postupcima koje je protiv Mladena Čustića i Hrvoja Vrkića pokrenula Policijska uprava Zadarska zbog počinjenja djela prekršaja protiv javnog reda i mira. Obojica su se teretila da su 20. siječnja 2022. na Facebook stranici na objavljeni članak premijer Plenković posjeće Maslenicu i odati počast poginulim braniteljima, da su na taj način narušili javni red i mir, vrijeđanjem i omalovažavanjem predsjednika Vlade Republike Hrvatske. Sud smatra takozvanim vrijednosnim sudovima, te da okrivljenici izražavaju nesporno jasan negativan sud o djelovanju i ponašanju predsjednika Vlade Andreja Plenkovića, a što je vidljivo iz formulacija koje su pritom upotrijebili, ali pritom nisu pozivali na nasilje. Prema recentnim odlukama Europskog suda za ljudska prava i Ustavnog suda Republike Hrvatske, a kojima se priklanja i ovaj sud, svaki građanin ima temeljno pravo sudjelovati u političkom životu i kritizirati predstavnike državne vlasti. Takva kritika smije biti i neobjektivna, i bezrazložna, pa i uvredljiva. A predstavnice državne vlasti moraju je podnositi kao dozvoljeni oblik djelovanja građana u političkom prijavljivanju, ukoliko se time ozbiljno, stvarno i objektivno narušavaju drugi, a što je sud u ovim slučajima utvrdio da se nije ostvario.